Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u učionicu. U današnjoj emisiji vam donosimo. Govorimo o aktivnostima sveučilišta u Rijeci. Znanstvenici žele senzibilizirati javnost za znanstvenu djelatnost te potaknuti interes za nju u projektu Noć istraživača. Danas je počela i manifestacija Rijeka tehnologije. Učenici osnovnih škola grada Rijeke uspješno usvajaju građanski odgoj. A u osnovnoj školi Pećina otvorena je senzorna soba za djecu s teškoćama vida, za čije su uređenje sredstva prikupljena u velikoj humanitarnoj akciji Sve za našu djecu. Učenici Ravne Gore aktivno su sudjelovali u sadnji i vađenju krumpira u Staroj Sušici. Pa krenimo redom. Dakle, danas je počela Rijeka tehnologije. Brojna predavanja, radionice i prezentacije obilježit će manifestaciju Rijeka tehnologije, koja će se održati od 26. do 28. rujna u Rijeci. Cilj je popularizacija znanosti na svim razinama. Što s čime se danas bavimo, zašto je to značajno, koliko je to fascinantno, koliko posebno naši mladi znanstvenici rade stvarno fascinantne stvari na stvarno svjetskoj razini, od astrofizike do robotike, do asistivnih tehnologija, do drugih područja tehničkih i prirodoslovnih znanosti. Naravno, kroz sve to želimo i privući učenike i studente. Već na Sveučilištu u Rijeci otprilike 5000 studenata studira na ovim sastavnicama koje su uključene. Manifestaciji se pridružila i Zajednica tehničke kulture Rijeka, koja će u sklopu nje održati događanja poput radionice 3D modeliranja i printanja. Današnji znanstvenici su jednom bili mali, bili djeca, zanimalo ih je sve. A Zajednica tehničke kulture kroz svoje 62 udruge je mjesto gdje ta dob može prvi put se susresti sa nečim što je moguće da će biti njihova buduća strast. Tehnologije i inovacije dovode do napretka društva i poboljšavanja životnih uvjeta ljudi, ali istovremeno stvaraju i značajne ekonomske učinke. Podaci Hrvatskog zavoda za zapošljavanje pokazuju kako su maturanti i diplomanti ovih struka jako traženi i odmah se zapošljavaju. Zbog toga sveučilište u Rijeci ulaže znatne napore s ciljem popularizacije i razvoja smjerova tehničkih i prirodnih znanosti. Imamo jasnu strategiju razvoja novih studijskih programa i to u gabaritima mogućeg, upravo u pravcu STEM-a, odnosno u pravcu novih tehnologija. Znanost neće zaobići niti Taver centar, koji će u petak ugostiti riječko izdanje Europske noći istraživača. Na 12 punktova posjetitelji će se na zabavan način moći upoznati s radom riječkih znanstvenika, a program je posebno namijenjen onim najmlađima. Upravo ćemo mi sada najaviti Noć istraživača, koja će se dakle odvijati čak u 4 hrvatska grada istovremeno, a Riječka Noć istraživača bit će u TV centru, dakle ovoga petka. Svi morate biti tamo već od 17 sati pa sve do 22 sata. U studiju evo pozdravljam Nikolinu Ivanović, ona nam je iz Centra za EU projekte Sveučilišta u Rijeci. S nama je Vedrana Mikulić-Crnković iz Odjela za matematiku Sveučilišta u Rijeci i Jagoda Lesice iz Uroda protokola. Sad ću pozdrav, dobro nam došli. Dobar dan. Jeste li spremne? Pa jesmo. Ne samo vi, nego svi zajedno. Jesmo. Moramo biti. Možemo li nešto više doznati o ovom dakle, projektu? Rekli smo Europska noć istraživača, EU projekat. Kako je on nastao, kako ste se vi uključili u njega? Pa tako je, da, radi se o europskom projektu. Sveučilište u Rijeci se rado odazvalo na poziv Ministarstva znanosti i obrazovanja. Projekt je zaista ogroman jer uključuje 18 partnera iz cijele zemlje. Radi se o projektu koji je, iznos cijelog projekta je oko 300.000 eura. Za Rijeku je tu namijenjeno za 2 godine oko 27.000 eura. Ono što je jako važno za reći je to da zapravo svi koji su uključeni u projekt zapravo volontiraju. Jer i svi znanstvenici i organizacijski tim upravo kako bismo to na što bolji način prezentirali i kako bi to što bolje približili javnosti, sve te aktivnosti, uključili su svi svoje maksimalne napore i to baš u obliku volonterizma, baš kako bismo eto, prikazali koliko nam je svima stalo do toga. Inače, dakle, održava se u Osijeku, Zagrebu? Puli. Zapravo su Pula i Osijek rotirajući gradovi. Ove godine to će biti u Puli, a već sljedeće godine će biti u Osijeku. Što se tiče dakle, Rijeke, Riječko sveučilište predstavlja se sa 12 sastavnice, tako?
12 postaja, istraživačkih postaja kako ih mi zovemo, koji su smještene u Taver centru na 3 kata, no radi se zapravo o odjelu za matematiku, odjelu za biotehnologiju, centru za mikro i nano znanosti i tehnologije, građevinskom fakultetu, pravnom fakultetu i nadam se da nisam nikog zaboravila. Mislim da je to to za. Dakle, 12 postaja, ali nešto manje... Nekoliko samo uključenih sastavnica, da. Kako je to došlo da ćete tu noć imati u Tower centru? Pa pred 5 godina, točnije 2013. Noć istraživača nije noć koja se događa od ove godine. To je jedna manifestacija koja već dugi niz godina kruži Europskom unijom. To je uvijek posljednji petak u mjesecu rujnu, znači, ajmo reći, nekakav početak škole ili pretpočetak u stvari sveučilišnog akademskog života. Mi smo pred 5 godina sudjelovali u tome i također smo napravili suradnju sa Tower centrom koji nam se pokazao kao izniman partner, bilo od lokacije same, ne moramo znači razmišljati kiša, sunce, vremenske nepogode. Jednostavno za parkiranje, tim koji predstavlja Tower centar, marketinški njihov tim s kojima mi surađujemo su vrlo, vrlo kooperativni i doista pravi partneri, tako da smo mi posegnuli opet za istom tom idejom, pa evo i u svakom nekakvom sljedećem, možda nekakvim najavama tih noći istraživača koji iziskuju jedan velik broj posjetitelja, mi ćemo svakako posegnuti za Tower centrom jer evo, iskustva do sada su pokazala se vrlo dobrima i očekujemo da će tako biti i dalje. Pa naravno, Tower centar je jedno mjesto gdje ljudi evo, kad dođu ne očekuju baš nekakve znanstvene pokuse, dodir sa znanošću, već nešto sasvim drugo. Dobit će jedno i drugo stvari taj dan. A ono što je zanimljivo, što ćete dakle prikazati? Rekli ste na 3 kata, dakle od 2. do 4. 5. je rezerviran za zabavu, ako se ne varam. Tako je. Ali evo, dakle, na tih 12 punktova, što će posjetitelji moći vidjeti? Pa evo, možda da krenemo od matematike, s obzirom da je predstavnica ovdje. Pa, odjel za matematiku svjestan je svih onih izazova, ajmo tako reći, koji prate matematiku, edukacije matematike i izuzetno se trudimo smisliti svakakve aktivnosti već za predškolce pa onda i za starije i rado se uključujemo u sve manifestacije pa tako i u ovu noć istraživača. Evo, ove godine, s obzirom da na odjelu djeluje jedna ovako veća priznata grupa u području diskretne matematike, imamo čak i studij diskretne matematike, diplomski studij, odlučili smo se nekako popularizirati matematiku, ali posebno možda taj dio matematike i to upravo kroz jednu od primjena diskretne matematike. Znači, diskretna matematika je izuzetno primjenjiva. Mi smo ove godine odlučili prikazati tajne šifriranja. I na našem ćemo, znači, na našoj postaji ćemo zapravo prikazati kako se šifriralo nekad, kako se šifrira danas i pokušat ćemo malo progovoriti o tome što bi mogli u šifriranju koristiti sutra. Mislim da o važnosti šifriranja ne moramo pričati. Čak evo, povijesni izvori nam kaže da je Gaj Julije Cezar šifrirao svoje poruke tako da je svako slovo pomaknuo, zamijenio slovom 3 mjesta nakon njega u abecedi. Tako je to nekako započelo. Naravno, sve do danas se trude znanstvenici napraviti što bolje sustave šifriranja i tu je matematika izuzetno, izuzetno bitna. I mi ćemo kroz naše aktivnosti pokušati ilustrirati i pripremili smo za različite uzraste, znači imamo primjere koje možemo raditi sa predškolcima, sa nešto starijima, tako da smo pokušali za svakoga ko naiđe pripremiti nešto. No, čula sam da će biti i čvorova. Hoće. Znači, osim te naše, ajmo nazvati, istraživačka postaja koja će također biti zabavna, imamo jednu strogo zabavnu postaju, nazvali smo ju matematička igronica. Evo, tu se moram zahvaliti našim studentima koji će nam pomoći. I na toj postaji ćemo mi zapravo upravo te aktivnosti koje sam prethodno spomenula, koje mi već dugi niz godina osmišljavamo, nekako su pogodne za ovakvo okruženje, ajmo to nazvati štandovski tip prezentacije. I imamo čvorova. Znači, vezat ćemo slučajne prolaznike pa ćemo ih pokušati pomoći da se sami odvežu. Imamo matematičke trikove s kartama koje su izuzetno popularni. Ne samo da pokažemo trikove, nego naučimo djecu izvoditi te trikove, što onda njima bude jako zabavno i jako su zadovoljni s tim. Naši studenti su osmislili brojne aktivnosti. Dosta toga što su oni osmislili je baš za predškolce i kroz sve to zapravo mi ilustriramo koliko je matematika bitna i koliko je ona svuda oko nas.
svuda prisutna, no moram priznati, naši gledatelji su imali prilike se upoznati sa tajnama čvorova i karata. I vrlo je to interesantno i meni je žao što to nemaju prilike vidjeti svi, dakle, učenici na nastavi matematike u svojim školama. Mislim da bi se više zainteresirali upravo za nju. Ovako je onako dosta stroga, dosta formula, dosta onako nekakvih, nešto što ne razumiju moraju učiti, a ovako bi možda kroz igru to i lakše. Slažem se naravno s vama. Evo, kao što sam rekla, mi zapravo izuzetno se trudimo po tom planu. Mi imamo na odjelu godišnje oko 50-ak aktivnosti koje provodimo što u školama, što škole dolaze kod nas, što kroz festival znanosti, noć istraživača ili takve manifestacije, tako da stvarno vide se ti naši cikovi i čvorovi i jesmo u školama. Dakle, može vas se pozvati da dođete na školu, malo i nešto tako prikažete? Da, surađujemo sa brojnim školama. Sa gradom, Rijekom, sa županijom, znači imamo zapravo svakakve suradnje, prijavljamo se na različite projekte i pokušavamo zapravo doći gdje god nas žele. Uh-huh. Moramo priznati da matematika itekako ima veze s TAVR centrom, dakle oni koji dođu moraju znati dobro računati i preračunavati, a isto tako i oni koji se, evo, može i pravno negdje moraju snaći, i pravnici će imati jedan svoj punkt, je tako? Da, pa Pravni fakultet je osmislio također jednu zanimljivu aktivnost. Oni će nam simulirati jednu sudnicu, tako da će posjetitelji moći sudjelovati zapravo u samoj aktivnosti na način da će moći biti porotnici u procesu suđenja za krađu i kopiranje na internetu. To je uvijek aktualno, mislim sada je aktualno, tako da, eto, bit će i to isto jedna zanimljiva aktivnost, između ostalih. Da, naravno, Građanski fakultet će vam pokazati što se događa prilikom potresa. Imamo biotehnologiju koju će nam pokazati ili sugerirati reći. Biotehnologija većinom će izvoditi nekakve male kemijske pokuse, kako bi u stvari ukazali na određene rezultate tih kemijskih pokusa, što se njima dobije i što se može doznati. Pa tako se može doznati što rade vinske mušice i kako se one ponašaju i na što utječu. Biti će radionica pripreme jednostavnih kozmetičkih proizvoda. Kemijska analiza vode također. Analiza tako je, vode, kemijska analiza. Znači, dosta tih stvari koje nas u biti na neki način, kako je Vedrana rekla, okružuju. Ali i arheologija je zastupljena. Je, i arheologija. To smo nazvali jedan arheolab gdje je kolegica Asija Zec pripremila jedan prostor omeđen daskama. Unutra će biti pijesak i način kako se u stvari predmeti iskapaju. I tu će se moći pronaći svega i svačega, tako da će biti vrlo zanimljivo. Jesmo li nekako ovako prošli onim zanimljivim dijelovima? Kako ste to zamislili? Dakle, gdje će se nalaziti ti punktovi? A ujedno da je najavimo da imate i nagradnu igru za one sve koji vas obiću. Da, pa punktove smo za ovaj puta, za razliku od onog što smo prije spominjali pred 5 godina, locirali kroz, i to je na sugestiju naravno TAVR centra, kroz 3 kata, znači od 2. kata, 3., 4. i na 5. gdje će biti, ajmo ga nazvati, pozornica, odnosno tamo će biti naš EU kutak i biti će još kolege koji će vršiti anketiranje iz Instituta za društvene znanosti. Tako da u biti kroz ta 3 kata biti će šareno raspoređene postaje, ali većina njih će se vrtiti upravo oko eskalatora u prolaznim mjestima. Naravno, uz pomoć našeg studentskog centra mi smo organizirali i prenijeli te sve potrebne stolove, stolice, sve što je nužno da bi postaje lijepo izgledale. One će imati svaka svoj broj. Taj broj je za posjetitelje baš jako bitan, jer evo ako Nina može... Da, to je taj jedan letak koji će se cijelo vrijeme, već od ujutro, dijeliti u TAVR centru. Letak nosi popis svih postaja i njihov broj, oznaku. I sa stražnje strane ima jedan dio koji je potrebno popuniti, gdje se stavljaju, osim svojih podataka, jedna sugestija, mišljenje tog posjetitelja, koja mu je postaja najljepša, koja mu je bila najzanimljivija, i takav letak se nosi na 5. kat, na naš EU kutak,
gdje ćemo mi sve takve popunjene letke prikupljati i imati izvlačenja. A izvlačenja nagrada su vrlo izvlačenja, interesantna. Da, su zanimljiva. Mi smo ih nazvali više poklon paketi zato što se radi o jednim prigodnim nagradama, naravno i uz pomoć našeg ministarstva. Imat ćemo tri izvlačenja. Prvo će biti u 18.30, u 20 sati će biti drugo izvlačenje, a treće izvlačenje će biti posljednje u 21 sat, gdje će biti kao najbolji poklon uz to priložen. No, reći ćemo ipak da je to u pitanju tablet koji je da, mamac tablet. Za ovu mlađu generaciju. Vjerujem da će ali svako izvlačenje će imati još jedan malo jači, nazovimo, poklon. Evo tu je baš i kolegica Vedrana. Ona, preko njihovog odjela je u stvari jedan taj poklon i stigao do nas. Vedrana, objašnjenje znači, malo. Pa nećemo otkriti sad. Barem malo, evo sam zainteresirana. Da, da, ali makar čemu služi, evo. Znači, sad ne znam šta smo odlučili, mikro biti ili napravu mikro za šifriranje. Možemo koristiti, mi ćemo prezentirati na našoj postaji kako se mikro bit koristi u šifriranju. Znači, mikro bit, vjerujem da mlađa populacija zna i nastavnici po školama, je mali uređaj koji se dijeli ove godine po našim školama u sklopu projekta u organizaciji ministarstva i brojnih partnera, između ostalog Karneta, koji ima za cilj zapravo digitalnu edukaciju naših učenika. I prošle školske godine se on dijeli učenicima šestih, odnosno nastavnicima koji predaju šestim razredima osnovne škole s ciljem da se oni uklope u nastavu svim predmetima. I to je jedan mali uređaj koji se može isprogramirati i na kojem djeca zapravo vrlo jednostavno mogu naučiti programirati. Tako da ćemo mi i na našoj postaji, na našem punktu imati isprogramirane te mikrobitove koje ćemo u ovom slučaju iskoristiti za šifriranje i dešifriranje poruka. A onda će netko od sretnika dobiti isti taj uređaj koji onda, djecu to jako veseli i oni vole raditi s tim. Odlično. Dakle, više manje smo ovako najavili da svi trebaju biti 28. Dakle, rujna u Tower centru na noći istraživača. Osim što će puno toga doznati, mogu nešto i osvojiti. A već roditelji će onda naći i možda još nešto sa strane u Toweru da im se evo udovolji. Htjela sam evo za kraj možda samo pitati. Evropski projekti, dakle, koliko se oni koriste dakle, u radu sveučilišta, odnosno koliko vam pomažu, gdje ste sve prisutni? Pa sveučilište u Rijeci apsolutno sudjeluje u svim projektima koji evo i ovako koji imaju za promociju znanosti, s ciljem promocije znanosti, ali i naši infrastrukturni projekti su bili iznimno značajni. Kao što znate, naš cijeli kampus je sagrađen sa europskim sredstvima, tako da sveučilište u Rijeci zaista se trudi što bolje iskoristiti ta sredstva koja su nam ponuđena. Ono što je isto sad značajno je to da je... Ili će sad aktualno gdje ste još prisutni da će se nešto ostvariti pomoću tih projekata? Pa sada dosta se pokreću Erasmus projekti, ali i upravo na tom tragu pokrenula mjere, odnosno raspisani su sada natječaji gdje se i sami znanstvenici potiču u prijavljivanju projekata, tako da im se dodjeljuju i potpore u dosta značajnim iznosima. Tako da kažem, apsolutno se ulažu i veliki napori i potiču se znanstvenici sami da prijavljuju projekte, a i mi na sveučilištu. Što onda oni dobivaju? Dakle, vi kad napišete neki projekat, dobijete sredstva za rad na nekom istraživanju, dobijete opremu, što se dobiva? Pa, sad ja nisam, moram priznati, bila uključena u to, ali pisanje evropskih projekata zna biti vrlo, vrlo zahtjevno i različiti su projekti. U nekim projektima se traži čak da netko sudjeluje, sufinancira, tako da sveučilište tu pruža svakakvu podršku od pisanja projekata, što je izuzetno težak posao, pa do kasnije nekakve garancije, jamstva, kako već svaki natječaj je drugačiji i poseban i traži nekakve drugačije uvjete. No evo, dakle, vaš centar je u svakom slučaju tu na pomoći da pomogne svima. Htjeli ste još nešto? Ja sam još samo htjela dodati za kraj, znači jedan poziv naše rektorice svim stanovnicima grada Rijeke i šire, da dođu, da nas posjete, da posjete naše postaje,
bit će na njima jako zanimljivo, bit će tu puno zabave, imat ćemo dvije mlade voditeljice sa Radio Sove, naše evo, studentice, koje će cijelu tu priču cijelo vrijeme voditi. Na postajama će se ponavljati kontinuirano prezentacije, koje će inače trajati po 15-20 minuta. A između, odnosno nakon dodjele tih poklon paketa, iza 18.30, odnosno iza 21, sa velikim zadovoljstvom najavljujem nastupe evo, naših riječkih jakih snaga iz dvojsa, odnosno A strane, to su Eni, naša Jurišić i Vijeko. I koji će nas lijepo zabaviti, tako da će biti i glazbe i zanimljive priče i svakako svi ste dobrodošli i u Taverce. I znamo da će biti pogotovo. Najviše. Nema što ona dodati, nego evo, očekujete negdje oko 5000 posjetitelja, pa evo, neka svih tih pet, ali i više dođe u Taver centar, dakle, ovoga petka od 17 do 22 sata. Hvala vam. Hvala vama. A mi ćemo sada malo o onima koji žele biti poduzetnici, to već u mlađim danima. Naime, pozvani su učenici starijih razreda da se uključe u jedan zanimljiv projekat koji se zove Rinovatori. Odjel za poduzetništvo Grada Rijeke i Dom mladih već dugi niz godina surađuju na polju edukacije učenika viših razreda osnovnih škola u domeni poduzetništva. Prije 10 godina pokrenut je program Kreativno-edukativne škole ili KEŠ kao pilot projekat i od tada se redovno provodio s temeljnim ciljem razvoja poduzetničkih kompetencija mladih i podizanja poduzetničke kulture. Inovatori se od KEŠ-a razlikuju po tome što će se puno veći naglasak staviti na suradnju sa gospodarstvom, odnosno na izravan kontakt korisnika sa poduzetnicima, odnosno uvidom u njihovu poduzetničku praksu, isto tako na osmišljavanje njihove vlastite poduzetničke ideje, kao i na kreativno rješavanje problema. Za ovu školsku godinu dogovorena je suradnja s nogometnim klubom Rijeka, Jadran Galenskim laboratorijem i For Look Akademijom, kako bi se pokrio širok spektar zanimanja, a sve kako bi djeca što ranije upoznala poduzetništvo, osamostalili se i razvili kreativnost. Dom mladih znači sudjelovao na način da smo sudjelovali u samoj izradi projekta, osigurali smo dio ljudskih resursa, prostor, što u Domu mladih, što na vikend školi poduzetništva u Staroj Sušici, naravno nastavna sredstva i pomagala, a sve u svrhu znači njegovanja izvrsnosti. Rinovatorima će u posjetu dolaziti stručni gosti i poduzetnici koji će im prenositi svoja korisna iskustva, a planirani su izleti na tematska događanja. Rinovatori će osmisliti i razvijati svoj prvi startup projekat na temelju znanja i iskustva koja su prikupili na terenu, a sve pod mentorstvom voditeljice programa Josipe Andrušić. Program će se održavati četvrtkom u poslijepodnevnim satima, trajeće 2 školska sata, a prijave su do 10. listopada ove godine. Prijavnice se može naći na mrežnim stranicama Doma mladih. Radi se o online prijavnici. Program će početi 18.10. Ciljana dobna skupina su učenici od 6. do 8. razreda osnovne škole, a cijena programa je 100 kuna mjesečno. A u nastavku naše emisije nešto više o građanskom odgoju. Grad Rijeka uveo građanski odgoj u Riječke osnovne škole kako bi promicao nenasilje, toleranciju i solidarnost, te kod učenika razvijao ljudske vrijednosti koje se temelje na prihvaćanju i uključivanju različitosti te poštivanju ljudskih prava kao i na razumijevanju života u građanskom društvu. Slijedi Ex Katedra. Građanski odgoj i obrazovanje izvorni je riječki proizvod. Prije 3 godine eksperimentalno je uveden u 5. i 6. razrede 6 osnovnih škola, a godinu dana kasnije u sve riječke škole. Meri pohađa 6. razred i ističe kako je na građanskom odgoju naučila brojne stvari koje će joj konkretno trebati u životu. Odlučili smo da se možemo povjeriti svima na građanskom odgoju, kako možemo rješavati probleme jedni s drugima, da se možemo družiti i da znamo na koga se osloniti. Radili smo za humanitarne svrhe, dakle prikupljali smo novac za jednu djevojčicu i za pse u azilu.
Ove školske godine građanski odgoj učit će prva generacija sedmih razreda. Radit će po novom priručniku učenici građani, informirani, aktivni i odgovorni, koji je danas predstavljen u gradskoj vijećnici. Jan pohađa sedmi razred i već je proučio novi priručnik. Priručnik mi je dobar zato što u njemu imaju jako korisne stvari. Naprimjer, koga trebamo pitati za pomoć ako imamo nekih problema, ne znam, u obitelji, sa prijateljima, u školi, trebamo li čistiti okoliš, trebamo. Imali smo akciju sakupljanja starog papira, imali smo čišćenje naše škole. Autorice priručnika koji će se koristiti u 7. i 8. razredu su Tamara Fabac i Gordana Frol, koja ujedno i predaje građanski odgoj. Ističe kako je to predmet koji učenici vole i na kojem uče životne stvari. A to je da učenik zna kad ode u dućan da je važno da mu se izda račun. Isto tako je važno da zna da njegova mama kada je dobila plaću, da je to ta neto plaća koja ima i onaj bruto dio u kojem se moraju dati neka izdvajanja za novac. Učenik je važno da zna da postoji javni novac i da je jako važno da čuva školsku imovinu. Gordana Frol je jedna od autorica prvog priručnika Učenik građanin, po kojem uče učenici 5. i 6. razreda. Novi priručnik za sedmaše i osmaše obrađuje 30 važnih tema poput demokracije, civilnog društva, tolerancije, migracija, radničkih prava, spolne i rodne ravnopravnosti, ljudskih prava. Mislim da je jedna od ključnih vrijednosti koje smo željeli tim priručnikom poslati ujedno i solidarnost, jer mislim da s obzirom na okruženje u kojem živimo i klimu u kojoj živimo, su to neke od vrijednosti koje su užasno važne. A koliko je riječki model građanskog odgoja važan i prepoznat, pokazuje podatak da je od ove školske godine preuzet u 11 hrvatskih gradova. Krajnji je cilj da građanski odgoj postane sastavni dio sustava hrvatskog obrazovanja, poručuje riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. Upravo o građanskom odgoju razgovaramo s našim gošćama. S nama je Tamara Fabac, autorica priručnika Građanski odgoj, su autorice, tako? Yeah. I Lana Golub, savjetnica za programe u Odjelu za odgoj i školstvo Grada Rijeke. Sve ću vam pozdrav, dobro nam došli. Hvala vam. Evo, prilika je bila dakle promovirati novi priručnik u gradskoj vijećnici, no mi ćemo sada malo ipak reći nešto više o građanskom odgoju. Kakve on rezultat u stvari je do sada postigao? Vidimo da osim što u riječkim školama da se širi dakle hrvatskom. Pa ja bih samo rekla da smo mi prvu godinu provedbe građanskog odgoja i obrazovanja, to je bila školska godina 2016-2017, i evaluirali u suradnji s Odsjekom za pedagogiju i da su rezultati evo zaista pokazali da je građanski odgoj nakon samo jedne godine provedbe učinio velike pomake i to u ponašajnom smislu, što čak nisu uspjeli napraviti niti slični predmeti na europskoj razini. Tako da smo evo zaista jako ponosni, pomak se vidi i nastavljamo dalje. Pa vratimo se malo na početak. Kako je to stvari krenulo? Pa evo, krenulo je, mislim, o građanskom odgoju se u Hrvatskoj priča zaista već 20 godina, ali problem je što se samo priča. Mi svjedočimo zaista i ružnim stvarima i rastu nasilja među djecom i besperspektivnosti i djeci koja imaju vrlo, vrlo ekstremističke i diskriminatorne stavove, a nitko toj djeci nije ponudio alate i mehanizme da nauče kako biti aktivni građani, o toleranciji, o solidarnosti, o razumijevanju, o prihvaćanju. I evo, i grad Rijeka je jednostavno odlučio da je vrijeme za čekanje prošlo i krenuli smo u izradu programa i priručnika i onda potom i sa primjenom građanskog u školama. Dakle, krenulo je s petim, je tako, razredima? Tako je. Krenulo je s petim razredima, nastavilo se u šestim razredima jer je prvi priručnik izrađen za učenike petih i šestih razreda. I evo i sada ulazimo u sedme razrede, a od iduće godine i u osme razrede, tako da smo pokrili sve više razrede osnovnih škola. U stvari postojala je potreba, dakle kad krenete s jednima, da ih pratite tijekom školovanja. Tako je, to je bila intencija da se učenike zaista ne prepusti samim sebima nakon samo jedne godine, nego da im se osigura kontinuitet do kraja osnovnoškolskog obrazovanja. Priručnik, dakle što on sve sadrži? Kako ste se uopće dosjetili tih tema koje trebaju biti unutra? Što je bio taj motiv evo, za njegovu izradu? Pa, proces izrade je bio vrlo sličan kao i kod prošlog priručnika Učenik građanin za 5. i 6. razrede. I naravno pošle smo od nastavnog plana i programa za građanski odgoj i obrazovanje koje je donesen 2014. godine.
i naravno trudile smo se pokriti u potpunosti sve dimenzije koje su tim planom i programom predviđene. To su društvena dimenzija, ekološka dimenzija, gospodarska dimenzija, ljudsko-pravna, politička i kulturna, odnosno interkulturalna dimenzija. Dolazak zapravo do samih naslova i tema kao takvih nije bio lagan. Mi smo kroz radnu skupinu u kojoj su sudjelovale naravno sve četiri autorice, Vesna Kovač, Orjana Marušić-Timac, Gordana Froli i ja, zajedno sa uz koordiniranje od strane Odjela za odgoj i školstvo od strane Mirele Pašić i Lane Golob, zapravo krenule sa pregledom naravno nastavnog plana i po određenim dimenzijama izlistavale što bi to trebalo ući u ove razrede, da na neki način pratimo naravno i ono što smo obradili u petim i šestim razredima. Dakle, ponavljaju li se teme ili su sasvim neke nove? Nisu možda sasvim nove, ali se nadograđuju na prošle. Ja bih rekla da opet na jednoj novoj razini i na neki novi način obrađuju ono što se donekle ili započelo obrađivati u petom i šestom razredu, ali opet možda skreću malo pozornost na neke druge teme koje su i dalje bitne, a možda je bilo u petim i šestim razredima prerano za razgovor o tim temama. Možda da izdvojimo neko od takve koje baš nisu bile primjerene ranije pa ste ih odlučili staviti sad. Pa krenule smo, mislim da su migranti i migracije jedna od tema koja je bila, koju smo možda stavili ovako za 7. i 8. razrede. Zatim stvaranje, odnosno razvoj vlastitog identiteta s obzirom na dob koje se obraćamo. Imamo zatim i spolnu orijentaciju, isto kao jednu od tema, naravno pod okriljem zapravo spolne i rodne ravnopravnosti. Zatim izrada vlastitog proračuna, ono što je i najavljeno na neki način, odnosno kako planirati i trošiti sredstva koja imamo, što nije samo važno za pojedinačno, nego i naravno za obiteljski budžet i općenito za financijsku pismenost djece i mladih. Da li ima još neka tema koja je posebno posebno bi istakla? Evo, ja bih se nadovezala da građanski vrlo kratko, znači učiti učenike o tome što znači biti građanin u demokratskom državnom uređenju. Ako mi nemamo građane koji mogu u potpunosti razumjeti i preuzeti svoju važnu društvenu i političku ulogu, mi nećemo moći imati uspješno demokratsko društvo. I sve teme od financijske pismenosti, od razlike između bruto i neto plaće, o tome da što je javni novac, čemu služi javni novac, kako ga kontrolirati, do ravnopravnosti i prihvaćanja, sve su to teme koje ulaze pod građanski odgoj i obrazovanje, kojih se mi dotičemo od 5. do 8. razreda, ali naravno obrađene na način da razvojno odgovare određenoj dobi učenika. Ovo je i dalje dakle izvan nastavna aktivnost. Tako je. Tko je u biti taj koji predaje građanski odgoj? Kako se učitelji dakle educiraju? Učitelji su prošli opsežnu edukaciju koju su proveli Forum za slobodu odgoja, GONG i Centar za mirovne studije. Evo, sada smo educirali već treću generaciju učitelja. I koliko su u stvari zainteresirani da se uključe u taj program? Pa postoji interes, postoji veliki interes, što isto po meni govori koliko je građanski tražen, jer ja nekako smatram da je njihov interes refleksija potreba učenika. I evo, zaista interes postoji. Ono po čemu smo mi birali provoditelje bila je osobna motivacija. Da su ti učitelji zaista osobno motivirani za poučavati učenike o ovako važnim temama. Jer to je ipak jedan drugačiji koncept nastave. To je praktično iskustveno učenje, terenska nastava i kompleksni su to pojmovi, pogotovo za nekakve učitelje koji su se možda školovali davno i tako dalje, tako da je bilo izrazito važno omogućiti im edukaciju da bi mogli na uspješan način predavati građanski odgoj i obrazovanje. Tako da eto, imamo učitelje geografije, engleskog jezika, psihologije, pedagoge, zaista širok spektar zainteresiranih. Kad govorimo o literaturi, dakle ona je za one koji sudjeluju u projektu besplatna? Tako je. Apsolutno svi materijali, dakle priručnik, smjernice koje su namijenjene učiteljima i mape koje učenici koriste na satu, za učenike i za škole je potpuno besplatno. Osim na hrvatskom, izdali ste ih na talijanskom jeziku. Tako je, grad i osnivači četiri talijanske škole. Bilo nam je zaista važno da uključimo sve zainteresirane učenike i eto, tako da je to bio logičan korak. Kako vidite neki daljnji razvoj ovog programa, odnosno širenje, ako možemo to tako reći? Želje naravno da on postane nacionalni program, pretpostavljam, no hoće li do toga doći? Pa ja ne mogu govoriti hoće li do toga doći ili neće. Ja mogu samo reći da se ja nadam da će do toga doći.
Nažalost, do tada će to ostati i dalje na volji pojedinih jedinica lokalne i regionalne samouprave. Ja moram reći da je od grada Rijeke priručnik i materijale preuzelo do sada 11 drugih jedinica lokalne i regionalne samouprave. I evo, jedino što se mi možemo nadati je da će nam se što više jedinica obraćati. Mi smo spremni bez naknade svima ustupiti sve materijale, jer mislim da je to zaista ulog za bolju budućnost za svih i nadam se da će to i nacionalna razina prepoznati uskoro. Što, ako sve dobiju besplatno, što biti onda ta nekakva lokalna jedinica mora učiniti ili stari samo da se učitelji žele uključiti ili na koji način to funkcionira? Pa samo nam se trebaju obratiti. Sve materijale će dobiti od nas besplatno i zapravo samo trebaju imati volje i prepoznat potrebu. Znači samo je volja dovoljna? Volja je dovoljna. Volja i zaista evo minimalan trošak koliko je potrebno za istiskat priručnike i honorirati učitelje na način na koji oni procijene. Znači ipak lokalna jedinica bi onda trebala honorirati učitelje koji rade na građanskom odgoju, ili? Grad Rijeka honorira učitelje koji rade na građanskom odgoju. Znači, koji se sad žele uključiti, što s njima? Kako to funkcionira? Evo, ja zaista ne mogu ulaziti u to hoće li oni procijeniti koliko će oni honorirati svoje učitelje. Ja se nadam da će ih honorirati jer mislim da su naši učitelji onako potplaćeni, a da zaista rade neprocjenjivo važan posao, tako da evo mogu samo ponoviti, jedino što je potrebno je volja. I nadam se da će se puno još gradova pridružiti u provođenju građanskog odgoja i obrazovanja. Dakle, sad se obuhvatili osnovno školce. No, ti osnovno ne sve. Ne sve još, ali te osnovno školce dakle, koji sudjeluju u toj izvannastavnoj aktivnosti, dakle, hoćete li pratiti dalje? A onda više to nije pod gradom Rijekom, to je onda županijski nivo. Srednje škole je županijski nivo, ali eto, imamo još 2 godine za vidjeti. Ja se nadam da ćemo na neki način uspjeti osigurati zainteresiranim učenicima nekakav program i daljnje osposobljavanje i nakon što završe osnovnu školu. Dakle, ako sam dobro shvatila, zadovoljni ste sa provođenjem programa. Rekli ste nije za sve učenike, dakle učenici mogu birati žele li biti u tom programu ili? Tako je, izvannastavna aktivnost funkcionira na principu izbora. Dakle, svaki učenik, svaki roditelj izrazi želju za pohađanjem, upiše i pohađa. Građanski se kao izvannastavna aktivnost ne ocjenjuje, što je nekako i primjerenije principima građanskog odgoja. I eto. Oni koji ne žele, imate li evo spoznaje zašto ne žele da im dijete na to ide? Što oni još smatraju? Jesu li uopće shvatili poantu onoga što ste vi željeli poručiti sa ovim predmetom? Pa ja se nadam da što više godina prolazi i što više se budu neposredno osjetili ti uspjesi građanskoga. Već sada imamo povratne informacije da je zaista klima u školama ugodnija, da su učenici spremni na konstruktivnu diskusiju, da će se i sve više učenika uključivati, da će se na taj način najbolje osjetiti poruka koju mi želimo poslati kroz građanski. Eto, tako da ne sumnjam da će se provođenje širiti. A što se tiče učenika koji su odabrali ne pohađati građanski, to smo ispitali. To nam je isto bilo jako interesantno vidjeti što je razlog tome. I u vrlo visokom postotku razlog je što su učenici jednostavno preopterećeni drugim obavezama ili već nastavljaju s nekim drugim izvannastavnim aktivnostima koje su pohađali prije. Da li su to nekakve sportske aktivnosti ili jezici, jednostavno smatraju da su preopterećeni da bi se uključili u još jednu dodatnu. No, bi svakako bi ih obogatilo bez obzira možda što su opterećeni ili nekako im teško je sad više prilagoditi te satnice, uistinu su pretrpane. Općenito treba tu reformu školsku napraviti pa da se onda sve dođe na svoje, pa bi i građanski odgoj vjerujem bio za sve učenike onda i dostupan i našo mjesto. Što vam reći, nego krenite dalje hrabro, gurajte, vjerujem da će evo, drugi shvatiti što su propuštali evo cijelo vrijeme dok nisu provodili građanski odgoj. Hvala. A mi ćemo reći da jedna vrlo humanitarna akcija je polučila lijepe rezultate. U osnovnoj školi Pećina otvorena je senzorna soba za djecu s teškoćama vida. Za čije su uređenje sredstva prikupljeno u velikoj humanitarnoj akciji Sve za našu djecu. Nadam se da ste i vi sudjelovali u tome. Bit će ovo toliko potreban prostor za igru i učenje. Taktilna ploča, podne i zidne klavijature, lampe koje mijenjaju boju i intenzitet svjetla te glazbena linija. Sve to sadrži novootvorena senzorna soba u osnovnoj školi Pećine.
Ovo je jedan dio koji je zaista nedostajao jer je riječ o prostoru gdje se djeca mogu opustiti i zapravo kontrolirati uvjete u svojoj okolini, a pritom još i vježbati osjetila. Slijepa djeca, sluh i dodir, dok za slabovidnom djecom radimo i svjetlosne stimulacije u toj sobi. Koliko će ovaj prostor značiti najbolje zna Adriana, koja je svoje osnovnoškolsko obrazovanje završila upravo u školi Pećine. Meni je bilo jako lijepo ovdje, ali mi je jako drago da djeca koja će polaziti koja će biti polaznici ovog odjela, da će imati senzornu sobu, jer vjerujem da će pomoću te senzorne sobe kroz igru moći naučiti nešto više. Osim 5 učenika iz škole Pećine, odjel za slijepe i slabovidne učenike koriste djeca iz cijele županije, pa čak i iz Istre. Ukupno njih 17 koji koriste odjel, ali ovu senzornu sobu će koristiti i sva ostala djeca s teškoćama kojih mi imamo u školi cirka 15%. Ovo će im sigurno značiti jako puno jer će dobiti jednu oazu mira, jedan prostor u kojem će moći se opuštati, a pritome razvijati ona osjetila koja je najpotrebnije da razvijaju kako bi se osposobili za samostalni život. Sredstva za opremanje i uređenje senzorne sobe prikupljena su u akciji Sve za našu djecu, koju su zajednički organizirali udruga Riječko srce i Kanal Ri. Najveća zahvala svim građanima, naravno, koji su zvali na humanitarni broj, koji su bili na samom koncertu, koji su podržali našu akciju. Zahvala i gradu Rijeci, županiji i svim sponzorima kojih je jako puno. Ovo ljeto smo intenzivno radili, čekali smo sve to da dođe iz Engleske, usput smo radili, pregrađivali tu sobu i uspjeli smo, idemo dalje. U pripremi je već novi projekt, odnosno nova humanitarna akcija. A kome će Riječko srce ovoga puta pomoći, znaće se i za nove godine. I za kraj naše današnje učionice jedan prilog iz Stare Sušice. Naime, učenici Ravne Gore imali su prilike sudjelovati u jednom zanimljivom projektu gdje su pomagali i prilikom sadnje, ali i prilikom vađenja krumpira. Krumpir je višegodišnja zeljasta biljka, potiče iz peruanskih Anda. U Europu su ga donijeli španjolski istraživači u 16. stoljeću, a u Hrvatsku graničarski vojnici u 18. stoljeću. Krumpir je kroz povijest bio važan izvor hrane u cijeloj Europi. Ne tako davno bio je glavna poljoprivredna kultura i u Gorskom kotaru. U Centru za poljoprivredu i ruralni razvoj Primorsko-goranske županije u Staroj Sušici posađeno je pokusno polje sa 10 sorti krumpira u suradnji s učenicima osnovne škole doktora Branimira Markovića iz Ravne Gore. Ovakva pokusna polja su na puno, puno većim površinama u Europskoj uniji. Ovo je kod nas, osim u okviru instituta i fakulteta agronomskih, izuzetno rijetko vidjeti. Upravo to je jedan od ciljeva ovog projekta, da pronađemo sortu, jednu od 10 koja je zasađena, koja će biti najadekvatnija za Gorski kotar i koju ćemo moći na kraju krajeva ponuditi proizvođačima koji bi se željeli vratiti proizvodnji krumpira u Gorskom kotaru. Koja je najbolja vrsta krumpira utvrđuje se prema prinosu i otpornosti biljke na bolesti, najčešće plemenjače. Budući da ovaj prinos danas planiramo donirati osnovnoj školi za njihove potrebe, mi nismo taj krumpir htjeli prskati, odnosno štititi od te bolesti. To je bio jedan razlog, a drugi isto tako važan razlog što želimo utvrditi koje su sorte bile otpornije od pojedinih vezano za ovu bolest. Na 2000 kvadrata zemljišta posađeno je 500 kg krumpira, 9 sorti žutog i jedne crvenog krumpira. To su sve nove sorte, odnosno sorte koje se do sada nisu sadile na području Gorskog kotara, a koje smo nabavili preko našeg suradnika gospodina Ivana Buturca. A sorte su stigle iz Nizozemske, jer kako ravnatelj centra ističe, teško je pronaći stare sorte koje su se na tom području sadile. 23. svibnja učenici su pomogli u sadnji krumpira jednim dijelom ručno, a drugim dijelom strojno, kako bi se upoznali s procesom sadnje. A tako je bilo i prilikom vađenja. Kopamo krumpir za školu. Inače si sudjelovao i u sadnji? Da. Kako je to izgledalo?
bilo je zanimljivo. Ja volim jes krumpir jako i sviđa mi se probirati. Lijepo je ovako izaći i saditi krumpir, na kraju ćemo čak i dobiti nešto krumpira i iskustvo je baš lijepo. U ovaj projekat uključeno je 30 osnovnoškolaca. Oni su već puno naučili jer je to jedan projekt međugeneracijske suradnje. Konkretno ovaj dio projekta zove se Čarolija suradnje. Znači projekt je već krenuo prošle godine kad su to bili učenici 2. i 6. razreda, sad su to učenici 3. i 7. Puno životnih znanja će usvojiti i meni je, konkretno ja volim takve životne lekcije, odnosno takve sadržaje, jer je to stvarno najbolje istraživački usmjerena nastava, što mislim da je važno u današnjem školstvu i obrazovanju. Krumpir će prije odlaska u školsku kuhinju još neko vrijeme ostati u Centru za poljoprivredu i ruralni razvoj kako bi se osušio i bio spreman za konzumaciju. A nakon toga nadamo se da će kuharice poslušati njihove želje i pripremiti ga na njima omiljene načine. Evo, upravo s ovim prilogom stigli smo do kraja naše današnje učionice. Pozivam vas da budete i za 7 dana uz nas u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja.